Sve bliži završetak radova na izgradnji spomen doma hrvatskih branitelja Trpinska cesta u Vukovaru. Središnji unutarnji dio simbolično će imati oblik nastajanja zračnog vrtloga, predstavljajući začetak vojno-redarstvene akcije Oluja, a bit će postavljeni video panoi sa zapisima obrani Vukovara te s imenima svih branitelja koji su poginuli u obrani Trpinske ceste. Zgrada će izvana biti ogrnuta čeličnim plaštom, prikazujući stisnutu šaku iz koje se ne može istrgnuti obrana grada. U izgradnju je do sada uloženo 2 milijuna kuna, a još 800 tisuća kuna potrebno je za unutarnje opremanje. Želja inicijatora projekta je stvoriti trajno svjedočanstvo o braniteljima Vukovara. Obilježavajući dan zaštitnika Svetog Roka, temeljni ogranak Sveti Rok Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Osječko-baranjske županije, misom i paljenjem svijeća odao je počast poginulim suborcima i susjedima. Kako je istaknuo predsjednik ogranka Zlatko Bebek, u Domovinskom su ratu život izgubila 32 hrvatska branitelja i stanovnika Osječke gradske četvrti Gornji grad. U spomen na poginule hrvatske branitelje podnu spomen ploče u Hebrangovoj ulici zapaljene su svijeće. Jučerašnji dan obilježile su rijeke vjernika koje su se slijevale u Marijanska svetišta diljem Lijepe naše. U prometnom smislu to je značilo duge kolone i čekanja na parkirna mjesta koja su organizirana u blizini svetišta u našoj županiji. Prema riječima osječke policije, oko svetišta u Aljmašu sve je prošlo u najboljem redu, unatoč broju od 40 tisuća vjernika, te tako promet oko svetišta tekao otežano, ali bez zastoja. Velikim dijelom za nesmetani prilaz svetištima i dan bez incidenata zaslužan je preventivni rad policije koja je kroz projekt Zajedno do cilja upućivala i educirala hodočasnike. Osječki Olt je danas predstavio poljoprivredni stroj podrivač Majti. Riječ je o posve novom usavršenom stroju koji su poljoprivrednici, ratari, tehnolozi te vlasnici poljoprivrednih tvrtki i gospodarstava ocijenili najvišim ocjenama te izrazili zadovoljstvo njegovom privlačnom cijenom. Stroj je to robusne, čvrste i izdržljive građe koji s lakoćom prodiraju najtvrđe tlo na dubini 60 cm, a obradni valjci usitnjavaju zemlju do dubine 30 cm. Cijenom i kvalitetom slažu se podjednako inženjeri i ratari. Olt je ovim podrivačem napravio značajan iskorak u održavanju kvalitete proizvoda, a značajno umanjio cijenu i postao pristupačan svima koji se bave obradom zemlje. Mjesni odbor Brijest čini se dočekao i svoj red. U tijeku su naime komunalni radovi koji su svojevrsni uvod u puno opsežnije uređenje središta ovog mjesnog odbora. Vodovod trenutno radi na zacijevljivanju kanala u središtu mjesta, što zbog blizine dječjeg igrališta, što zbog nastavka izgradnje društvenog doma, objasnio obilazeći mjesto gradonačelnik Krešimir Bubalo. U ovom se trenutku gradska kanalska mreža uređuje na 23 lokacije u vrijednosti 1 300 000 kuna. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano i toplo vrijeme, puhaće uglavnom slab sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 30 Celzijevih stupnjeva.